posmrtnih ostataka nestalih osoba. Možete vidjeti o kojem naporu se radi, o kojoj zahtjevnosti se radi. Nikad do sada u Republici Hrvatskoj, a imali smo izrazito teških lokacija gdje su bili posmrtni ostaci, nismo imali ovakvu situaciju. No, nije nas to obeshrabrilo. Našim odgovornim pristupom, našom ustrajnošću, našim sinergijskim djelovanjem nastavili smo tragati i nastavit ćemo sve dok smo sigurni da više nema posmrtnih ostataka. Ono što sad možemo već ustvrditi, a na osnovu pronađenih fragmenata ili cjelovitih posmrtnih ostataka, da se radi o sekundarnoj masovnoj grobnici, dakle o masovnoj grobnici ili mjestu gdje su doveženi posmrtni ostaci naših nestalih osoba iz neke druge lokacije. Činjenica je da pronalaskom ovih posmrtnih ostataka ovdje, a obzirom da je još iznimno velik i zahtjevan posao pred nama u pogledu nastavka probnih iskapanja, ne možemo prejudicirati do kojeg konačnog broja ćemo doći. Pronađeni posmrtni ostaci obrađeni su u bolnici, nacionalnoj memorijalnoj bolnici dr. Juraj Njavro u Vukovaru i upućeni na Zavod za sudsku medicinu i kriminalistiku na Šalatu u Zagreb u prioritetnu obradu s ciljem utvrđivanja DNA i definiranja, odnosno utvrđivanja identiteta nestalih osoba.